Dobrodošli na izvanrednu konferenciju za medije sazvanu u povodu riješenog slučaja ubojstva Ivane Hodak. Dopustite mi da na početku današnje konferencije predstavim kolege koji su ovdje sa mnom, prije svega gospodina Dubravka Novaka, tajnika kabineta ministra unutarnjih poslova, koji je ovdje u ime ministra gospodina Karamarka, načelnika uprave kriminalističke policije, ravnateljstva policije gospodina Borisa Studića, Vojka Markovića, načelnika odjela općeg kriminaliteta u ravnateljstvu policije, te kolege iz policijske uprave Zagrebačke, Božu Gulu, načelnika sektora kriminalističke policije, i Predraga Brkovca, načelnika odjela općeg kriminaliteta. Evo, nakon intenzivne kriminalističke obrade koja je trajala 4 mjeseca, policija je uspješno riješila ubojstvo Ivane Hodak. Počinitelj ovog teškog kaznenog djela je muškarac, hrvatski državljanin, rođen 1948. godine u Zagrebu, gdje ima i prijavljeno prebivalište, a koji do sada nije evidentiran za počinjenje kaznenih djela. Pitanje koje se najčešće postavljalo u javnosti svakako je zašto je ubijana, te ću stoga najprije iznijeti motive ovog ubojstva. Motiv ubojstva je osveta počinitelja ocu ubijene, gospodinu Zvonimiru Hodaku, kojeg je počinitelj smatrao odgovornim zbog teške životne situacije u kojoj se našao. Naime, kada je počinitelj, koji je inače poznavao obitelj Hodak, 1995. godine dobio otkaz kao radnik na održavanju terenskih terena, očekivao je da će mu oko novog zaposlenja ili povratka na staro radno mjesto pomoći Zvonimir Hodak. Međutim, to se nije dogodilo, već je na očekivano radno mjesto primljena druga osoba. Glavnog krivca za to počinitelj je vidio u Zvonimiru Hodaku. Počinitelj ubojstva, nakon otkaza 1995. godine, živio je od mjesečne naknade sa Zavoda za zapošljavanje koji je primao 18 mjeseci. Nakon toga stan u Zagrebu u kojem je do tada stanovao prodaje za iznos tadašnjih 90.000 njemačkih maraka, te je nastavio živjeti kao podstanar u Zaprešiću, trošeći mjesečno prosječno oko 1000 njemačkih maraka, odnosno 500 eura nakon zamjene valuta. U podstanarskom stanu u Zaprešiću živio je do 9. mjeseca 2008. godine, do kada je potrošio sav novac dobiven prodajom stana. Nakon toga je napustio podstanarski stan i odao se skitnji, boraveći uglavnom na području Zaprešića i okolnih mjesta. Zbog teške životne situacije u kojoj se našao, ponovno je počeo razmišljati o razlozima koji su do toga doveli, te zaključio kako mu je glavni krivac Zvonimir Hodak. Tada se i rodila ideja osvete. Na dan ubojstva, 6. listopada prošle godine, oko 9 sati, osumnjičen je autobusom došao u Zagreb na okretište autobusa i tramvaj Črnomerec, a potom tramvajem do Zrinjevca. Po izlasku iz tramvaja pješice se uputio u pravcu glavnog kolodvora, odnosno prema zgradi u kojoj živi obitelj Hodak. Nakon što je stigao u blizinu stambene zgrade, nešto prije 11 sati, vidio je Ivanu Hodak, te je odmah krenuo za njom s namjerom da je sustigne i ubije. Kada je Ivana ušla u zgradu, prije nego što su se zatvorila ulazna vrata, počinitelj je ušao u stubište, te sustigao Ivanu na podestu prvog kata. Iz pištolja, kojeg je ilegalno posjedovao i kojeg je nosio sa sobom, ispalio je u Ivanu najprije jedan hitac, a nakon što je ona pala na stepenište, i drugi hitac, te pobjegao iz stambene zgrade. Po izvršenom ubojstvu, počinitelj je pješice otišao prema glavnom kolodvoru, potom tramvajem do autobusnog kolodvora, a zatim pješice do Savskog nasipa. Hodajući Savskim nasipom, vratio se ponovno u Zaprešić gdje je nastavio boraviti. 4. prosinca prošle godine osumnjičen je od strane ophodnje policijske postaje Zaprešić zatečen u skitnji i bez osobnih dokumenta, radi čega je priveden na prekršajnu obradu u policijsku postaju. Tijekom prekršajne obrade, u sjeniku kojeg je osumnjičeni koristio kao prenoćište, pronađen je pištolj marke Beretta kalibar 7,65 mm,
kao i manja količina cigareta čijom se preprodajom osumnjičeni u posljednje vrijeme bavio. Nakon dovršene prekršajne obrade radi skitnje i držanja oružja, nedopuštenog držanja oružja, osumnjičeni je priveden na prekršajni sud gdje mu je izrečena novčana kazna, odnosno zadržavanje budući da kaznu nije mogao platiti. Pronađeni pištolj, sukladno propisanoj proceduri, dostavljen je Centru za forenzično ispitivanje, istraživanje i vještačenje Ivan Vučetić ovdje u ravnateljstvu policije radi vještačenja. A naknadno provedenim vještačenjem utvrđeno je kako se radi o oružju iz kojeg je ubijena Ivana Hodak. Jučer, 5. veljače, osumnjičen je ponovno uhićen, ovaj put pod sumnjom da je počinio kazneno djelo ubojstva Ivane Hodak. Nad njim je provedena kriminalistička obrada i on će tijekom današnjeg dana biti doveden pred istražnog suca Županijskog suda u gradu Zagrebu. U 4-mjesečnom razdoblju koliko je trajala kriminalistička obrada, policija je obuhvatila ukupno 672 osobe, a nad njih 58 provedena je kriminalistička obrada. Također su provedene 3 pretrage, 16 poligrafskih testiranja te ukupno 86 raznovrsnih vještačenja. Koristim ovu priliku prenijeti čestitke ministra unutarnjih poslova gospodina Tomislava Karamarka i glavnog ravnatelja policije gospodina Vladimira Fabera svim policijskim djelatnicima koji su sudjelovali u ovoj obradi.